Nas Bosanaca i Hercegovaca po Bijelom Dunjaluku je gotovo pa isto koliko i onih koji su ostali dole. Mnogi ovi naši dijasporci u bijelom svijetu koji godinama nisu bili u Bosni vole pogledati ove snimke i upitaju se kako se tamo živi. A kako se živi, zna se. Niko od gladi nije umro. Svi su oni gospodari svoje volje.